zatim uvođenje kvota za strane radnike. Mi trenutno imamo 200.000 stranih radnika, znači vladajući su uspjeli 400.000 Hrvata otjerati u zadnjih 8 godina, a sada dovlače ljude iz dalekoazijskih zemalja, druge kulture, drugog jezika i u svega nekoliko godina ja vam garantiram da će preko 20% stanovništva Hrvatske biti stranci. Zatim jasno smo dali do znanja da ćemo, kad dobijemo povjerenje hrvatskih građana, obznaniti crne liste svih onih trgovačkih lanaca koje gule konžu hrvatskim građanima, ukinuti subvencije na struju i plin tim istima, jer je nepojmljivo da vi danas plaćate proizvode u Hrvatskoj iste, 20% skuplje nego u Njemačkoj i Austriji, a istovremeno vlada daje, odnosno država, subvenciju na struju i plin tim istim trgovačkim lancima.